svim predstavnicima medija. Ja se zahvaljujem na vašem dolasku. Kao što znate, u protekla tri tjedna, nakon što sam objavila svoju kandidaturu za predsjednicu Hrvatske, ja sam se vratila u Beč, gdje živim i odakle ne radim. Također radim i u kabinetu predsjednika Republike Srpske, zbog čega putujem jako često. Međutim, Beč je diplomatski grad i u njemu sam bila prisutna na puno konferencija koje su se dešavale u posljednje vrijeme. Događaje u Hrvatskoj sam pratila iz javnog prostora i stoga je moj sadašnji povratak u Zagreb, gdje ću provesti narednih nekoliko mjeseci, a možda i godina, ponukao me da reagiram na određene stvari koje Republiku Hrvatsku u svijetu predstavljaju kao jednu nekulturnu, neorganiziranu državu. Naravno, tome pridonosi trenutna situacija između premijera Plenkovića i predsjednika Milanovića. Tome treba stati na kraj. Gospodin Plenković je ugrožavao sigurnost Hrvatske i njeno partnerstvo u NATO savezu i EU. Iako govori da to radi Milanović, on sam također to radi svojim tvrdnjama da je predsjednik držao u pritvoru gore na Pantovčaku, citiram, načelnika glavnog stožera generala Kundida zatočenim. To sam gotovo i povjerovala, jer iste te metode su se i na meni demonstrirale kada sam bila zatvarana protiv vlastite volje od strane Milanovićeve ministrice Mirele Holly i njenog tima iz SDP-a kada sam radila kao glasnogovornica održivog razvoja Hrvatske prije 11 godina. Tim znači da mi je ostalo dužno neplaćenih više od 9 mjeseci rada. Tako da vam samo mogu reći i poručiti, gospodine Kundera, suosjećam. Hrvatska nek najprije pomogne sebi i svojim građanima, a tek onda drugima sa izdašnim paketima pomoći. Slanje oružja u Ukrajinu neće zaustaviti rat u Ukrajini sa Rusijom. Naprotiv, produžit će ga. Zašto Plenković i šef diplomacije Grlić Radman ne ulože u diplomatske napore i ne otvore mirovne pregovore između Ukrajine i Rusije, ako im je stalo do mira? Kao što se u vrijeme korone ljude diskreditiralo, nazivajući ih antivakserima, tako se danas ljudi diskreditiraju i etiketiraju kao proruski. To je manipulacija, to je dezinformacija. Europa nije američka kolonija, nije niti kolonija Ruske federacije. Želim se odmah ograditi od toga da zaustavim ukrajinsku ili prorusku stranu čime bi me mogli etiketirati. Niti sam proruska, niti sam proukrajinska, već sam Hrvatska. Hrvatska kandidatkinja za predsjednicu i radit ću strogo u interesu Republike Hrvatske i njezinih građana. Ukrajina nije članica NATO saveza i ja ne vidim potrebu da se podržava niti s financijskim sredstvima, a niti sa časnicima Hrvatske vojske. Nadalje, slanje mailova SOA-e sa pitanjima koje je postavio Plenković je čista zlouporaba i ismijavanje sigurnosno obavještajne agencije. Ukoliko nije to, onda je to ekvivalentno tužakanju koje priliči uzrastu iz 7. B. Plenković nije tu da postavlja pitanja SOA-i. Sigurnosna obavještajna agencija je tu da postavlja pitanja Plenkoviću. Prvo pitanje, otkuda mu saznanja da se Milanović financira ruskim novcem?
Drugo, može li premijer i vlada Republike Hrvatske dati uvid u tok novca koji je doniran posljednje dvije godine u Ukrajini? Da li je moguće vidjeti na koji način se raspolaže sa 300 milijuna eura koje su otišle u Ukrajinu u posljednje dvije godine? Gdje se nalazi dodatna donacija u obliku opreme? Članica sam osobno NATO-ve radne skupine Partnership for Peace. Pri ovome ću istaknuti da je NATO odbio primiti Ukrajinu zbog visokog stupnja korupcije u toj zemlji. Osim visokog stupnja ratnog profiterstva koje trenutno cvjeta u Ukrajini, tamo cvjeta i proizvodnja sintetičkih droga te trgovina organima. Ističem kako je nehumano postupanje sa zarobljenicima i ranjenicima mimo svih pravila ratovanja. Žalosna vijest je da trenutno cvate trgovina organima koji dolaze iz Ukrajine. Tim povodom, kao što vidite, nosim i ovo plavo srce koje je simbol protiv trgovine ljudima i protiv trgovine organima od strane ureda United Nations Drugs and Crimes. Je izazvao diplomatski skandal s tvrdnjama o mađarskim pretenzijama na hrvatski teritorij. Čak i da postoji određena strepnja, toj izjavi nije vrijeme niti mjesto u Saboru. Taka tvrdnja, kada dođe od čelnika ministarstva obrane, može se tumačiti i kao sigurnosna prijetnja drugoj državi, u ovom slučaju Mađarskoj. Ukoliko postoje nesuglasice s Mađarskom, to trebaju rješavati diplomati, kojih, nažalost, u Hrvatskoj fali. Dakle, mi nemamo nikoga tko će rješavati naša vanjsko-politička pitanja. Što Ivana Kekin konkretno nudi kao predsjednica? Razvlačenje pita i hladno pivo. Jesu to kompetencije za predsjednicu? Još jedno ridikularenje predsjedničke funkcije gledala sam na diplomatskom primanju u Klovićevim dvorima od strane Nine Raspudića. Čovjek je na glas iz petnih žila tražio podršku za svoju Mariju, nudio je funkcije za tu istu podršku. Podsjetila bi saborski par Raspudić da se to zove trgovina utjecajem. Pardon, također bi im preporučila neku knjigu o etiketama, jer predsjednička funkcija zahtjeva da osoba koja predstavlja svoju državu zna kulturu lijepog ponašanja i pristojnost. Zato apeliram na ostale kandidate i građane Hrvatske da vratimo dostojanstvo predsjedničkoj funkciji, da vratimo dostojanstvo Republici Hrvatskoj. Hvala vam. Ja mislim da hrvatskim građanima je puno potrebnije da se pobrinu za sebe. Hrvatska nije bogata zemlja, Hrvatska nije velika zemlja i Hrvatska nije moćna zemlja. To je jedna realnost, ali možemo biti pristojna i dostojna zemlja koja može na neki način utjecati ili dati onaj finalni glas kada se treba razgovarati o ozbiljnim temama i donositi ozbiljne odluke na stolu. Ja zaista, po pitanju gospodina Primorca, ja njega poznajem osobno i zaista o njemu imam samo dobre riječi. Po tome pitanju ne mogu biti objektivna. No kad jedna kandidatkinja Možemo, koja u životu nije stvorila puno stvari, proziva čovjeka koji je jedno ugledno, poprilično ugledna ličnost u svijetu, u Hrvatskoj i izvan Hrvatske. Uostalom, čovjek je uspio napraviti svoj posao. Jeste vi ikada probali biti poduzetnik? Ja mislim da to zaista nije lako i ne vidim jednostavno razlog da se Dragana Primorca proziva i da ga se blati na način na koji se to radi, jer
Evo, ja mislim, to je moje osobno iskustvo, mislim da on to jednostavno ne zaslužuje i da je on nešto napravio i postigao. Sorry about that. You don't understand. Yeah, I was telling you also to come here probably on Croatia. Yes, don't worry. I'm so sorry. I understood your silence.